Dobrodošli u naš zadnji video i treći od tri, ili tri od tri, da pričamo danas o Velikoj Suboti. Velika Subota je kršćanski blagdan. Slavi se u dan prije Uskrsa. Zajedno s Velikim Četvrtkom i Velikim Petkom čini Vazmino trodnevlje. To je dan tišine i molitve. Na Veliku Subotu crkva se zadržava kod Gospodinova groba, te u molitvi i postu razmišlja o njegovoj muci smrti i silasku u podzemlje. Stoga vjernici posjećuju posebno uređen Božji grob u crkvi. Dopušteno je slaviti samo sakramente, pomirenja i bolesničkog pomazanja, a priče se može dijeliti samo kao popudbina. Crkva u svojoj tradiciji čuva veliko blago. Tako je za Veliku Subotu karakteristično Vazmino bdijenje, koje se slavi noću, te stoga nije prikladno da započne prije nego padne noć, a treba završiti prije svanuća nedjelje. Tada se vjernici okupljaju oko ognja, kojeg svećenik blagoslovi. Tim se plamenom upali i uskrsna svijeća koja predstavlja samog Isusa Krista. Svećenik na svijeću stavlja simbole alfa i omega. To označava Krista koji je i početak i svršetak. Također se na svijeću stavljaju brojevi tekuće godine. Nova uskrsna narav znaka iskazuje da se svake godine u Vazminom bdijenju blagoslivlje nova uskrsna svijeća, napravljena od prirodnog voska. Uskrsna svijeća kroz čitavo Vazmino vrijeme stoji kod ambona i pali se u svim zajedničkim bogoslužnim činima. Upravo tim bdijenjem vjernici započinju slaviti Uskrs. Hoćeš ti nastaviti? Hoću, dobro. Također je običaj da se u Vazmenoj noći u zajedništvu crkve primi katekumenat je priprava odraslih za primanje sakramenata. Kršćanske inicijacije. Sakramenti kršćanske inicijacije jesu krštenje, euharistija i sveta potvrda. Svećenik katekumene krsti vodom iz studenca, kojeg je blagoslovio na Vazmenom bdjenju. U taj se studenac također uranja i uskrsna svijeća. Prikladno je da đakon ili svećenik pjeva hvalospjev uskrsnoj svijeći, koja predstavlja Isusa Krista. U tom hvalospjevu svećenik moli Gospodina da ova svijeća razgoni mrak te noći. Evo kako, nekoliko redaka iz hvalospjeva. I vas molim zato, braćo i sestre, okupljene oko divnoga ovoga svjetla, da sa mnom zajedno zazovite milosrđe svemogućega Boga. On me bez mojih zasluga ubrojio među svoje levite, nek mi da svoga svjetla da otpjevam hvalospjeve ovoj svijeći. Ova noć i danas Kristove vjerne po svom svijetu oslobađa od bijede i grijeha i opačina svijeta, a vraća milosti i pridružuje svetima. Ovo je noć kad je Krist raskinuo okove smrti i kao pobjednik od mrtvih ustao. Plamen, ova jutarnja zatekla danica koja ne zna zalaza, a to je Krist uskrsli, povratnik od mrtvih koji svijetli svakom čovjeku te živi i kraljuje u vijeke vijekova. Amen.
Dragi naši, mi smo došli do kraja, našeg vazmenog trodnevlja. Mi smo sad s ovim zaključili vazmeno trodnevlje, a sad slijedi u sljedećem videu o Uskrsu nešto. Tako je. Mi se vidimo u sljedećem videu.